Dobro večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Kako će se riješiti problem prekovremenih sati liječnika kojima država duguje oko 1,5 milijardi kuna? Nakon odluke Vrhovnog suda, prema kojoj liječnici kod obračuna prekovremenih sati imaju pravo na sve dodatke za posebne uvjete rada, odgovornosti i znanstvene titule kao i za redoviti rad, vlada se našla u ozbiljnom problemu. U državnom proračunu sredstava za to trenutačno nema. Ministar financija Zdravko Marić poručuje: nemamo skrivenog novca. Što predlažu u Ministarstva rada i zdravstva? O tome ćemo u večerašnjoj emisiji, a naši su gosti Milan Kujundžić, ministar zdravstva. Dobro večer. Dobro večer. Renata Čulinović-Čajić, predsjednica Hrvatskog liječničkog sindikata. Dobro večer. Dobro večer. Mladen Bušić, ravnatelj kliničke bolnice Sveti Duh. Dobro večer. Dobro večer. I Krešimir Luetić, predsjednik Hrvatske liječničke komore. Dobro večer. Dobro večer. A uvodni prilog pripremila je Nikolina Ćosić. Za operaciju u redovitom radnom vremenu kardiokirurg dobiva dodatke na plaću jer je subspecijalist, interventni kardiolog i doktor znanosti. Kad odrađuje prekovremene sate, on je samo internist, zbog čega po satu dobije 35 kuna bruto manje. Neisplata dodataka na prekovremeni sat liječnika traje godinama i to protuzakonito. U zadnjih 6 godina na moju plaću nisu bili obračunavati dodatak za uvjete rada, niti dodatak za liječničku odgovornost. Mjesečno sam imala negdje oko 48 prekovremenih pa do 56 koliko je zahtijevala potreba službe. Ukupno je to više od 600 prekovremenih sati godišnje, a hrvatski zakon dopušta samo 180. Ministar Kujundžić napominje da je problem nastao 2013. kada je na njegovom mjestu bio Rajko Ostojić, a ministar rada Mirando Mrsić. Zakon o reprezentativnosti oštetio je sindikat liječnika. Tada je sklopljen novi granski kolektivni ugovor kojim su promijenjeni propisi u obračunu plaća liječnika i medicinskog osoblja. Reprezentativnost liječnika u Hrvatskoj treba riješiti, vratiti dignitet. Dakle, ovo je zbroj dijela prethodne vlade. Liječnici su svoje dugogodišnje nezadovoljstvo odlučili pokazati akcijom simboličnog naziva "Hoću raditi zakonito", kojom prikupljaju potpise za povlačenje suglasnosti za prekovremeni rad. Predugo upozoravamo na ove sve probleme koji postoje da konačno nešto ne bi pokrenuli. Akcija će početi 1. prosinca i trajat će ukupno 60 dana. Nakon 60 dana prezentirat ćemo i javnosti i vladi broj sakupljenih potpisa, pa ćemo onda moći konkretnije razgovarati što i kako se kreće u konkretnu akciju. Dva dana prije nego što su počeli prikupljati potpise, sastali su se s ministrom Kujundžićem. Razgovarali o zakonu o reprezentativnosti, gdje je zapravo u istinu nepravedno da liječnici nemaju reprezentativni status. A to je ranije trebalo biti riješeno kroz zakon o reprezentativnosti i vjerujem da ćemo to na sastanku sa premijerom i sa ministrom rada riješiti. A na tom sastanku svi su još jednom ponovili svoje stajalište. Što se tiče prekovremenih sati, to sam više puta rekao, ne može biti neko koji istu operaciju radi ujutro u 9 sati i uvečer u 20 sati drugačije vrednovan. Dakle, i to treba ispraviti samo sada dok traju sudski procesi, ne možemo sada ulijetati sa novim rješenjem. Akcija ide dalje kao što smo najavili, 60 dana je dugi period, vlada ima sasvim dovoljno vremena izaći sa rješenjima i konkretnim djelima. A onda je Vrhovni sud objavio: zdravstveni radnici imaju pravo na dodatke na plaću i za prekovremeni rad. Više od 4000 liječnika podignulo je tužbe, a njih više stotina parnicu je i dobilo. Onaj dio kolega koji se nije odlučio tužiti svoje ustanove ima sad na izboru ili se nagoditi, odnosno prihvatiti ponudu poslodavca, odnosno ustanove u iznosu koji će im biti ponuđen, ili ako smatraju da su tu ponovno zakinuti, tužiti i ishoditi zarađenu plaću putem sudske tužbe. Prosječno u ovih 5 godina po liječniku mi možemo govoriti da su to bruto iznosi otprilike između 50 i 150 tisuća kuna. Kada se liječnicima pridruže ostali zdravstveni radnici, dug se penje na 1 milijardu kuna, s kamatama i sudskim troškovima na 2,5 milijarde. Velik udarac na državni proračun. Nema tih skrivenih, sakrivenih novaca razno raznih u proračunu, tako da svaka od tih stvari treba uvijek sagledavati u širem kontekstu. Sutradan je dogovoreno. Rad liječnika i sporni prekovremeni sati regulirat će se novim zakonom. Predstavnici vlade su rekli da je njima prihvatljivo da se krene u izradu zakona o plaćama i radnom vremenu liječnika. U tom smislu mi smo također inzistirali već sada na jednoj dinamici donošenja takvog zakona sa određenim rokovima. A taj rok je 6 mjeseci.
Jedna stvar mora biti svima jasna, to su novci koje smo mi zaradili, koje smo mi odradili i koje liječnicima treba isplatiti, bez obzira jesu li tužili ili nisu tužili. Očekuju da im se plaće pravilno počnu obračunavati već od idućeg mjeseca. A s obzirom na to da godišnje odrade 3 milijuna prekovremenih sati, kad bi liječnici uistinu povukli suglasnost o prekovremenom radu, hrvatski bi se zdravstveni sustav urušio. Na Facebook stranici HRT Otvoreno večeras vas pitamo kako će vlada liječnicima platiti dug, tko je odgovoran za nastali problem. Neke od komentara kao i uvijek pročitat ćemo pri kraju emisije. Evo u ovom prilogu zapravo vidjeli smo većinu naših gostiju. Podsjetili smo se što se sve događalo protekli tjedan. Novi tjedan je, ministre, jeste li o ovom problemu razgovarali sa premijerom Andrejom Plenkovićem? Rekli ste da ćete ga o svim liječničkim zahtjevima informirati na užem kabinetu. A naravno da smo više puta razgovarali, ne sada zadnjih dana, nego i ranije. Dakle, to je jedan problem koji postoji, koji ga treba razriješiti. Međutim, njega se nije moglo razriješiti prije nego Vrhovni sud izrekne svoje mišljenje. Kad smo pregovarali o kolektivnome, znali smo i brzo sa sindikatima dogovorili da dok traje proces na sudu, da ne možemo to rješavati. Vrhovni sud, neovisno što ko misli, da li je to pravedno, nije, da li je to formalno, zakonsko, ispravno ili nije, on rekao svoje, mi to moramo poštovati i naravno da ćemo naći rješenje, jer uistinu ono što sam bezbroj puta rekao i dok je trajao proces, normalno je da ljudi za isti posao budu plaćeni. Tako što se tiče uvjeta rada i iznimne odgovornosti, to treba refundirati ljudima za ta dežurstva koja se proteže zadnjih 6 godina. Odakle novac? A gledajte, novac je uvijek problem veliki i u bogatim zemljama, kamoli ne u Hrvatskoj. Čuli smo ministra Marića. Ja mislim da ćemo naći nekako rješenje sa liječnicima, da će se kroz neki broj rata taj novac refundirati. Mi moramo sjesti zapravo, kao što je pretpostavljan tada, 2013. kad su donosili odluku, Ministarstvo uprave, rada, zdravstva i financija donijelo takvu interpretaciju kolektivnog ugovora. Mi sada moramo sjesti i dogovoriti se kako početi plaćati i kako otplatiti ljudima unazad. Uh-huh. Doktorice Čulinović-Čajić, odlukom Vrhovnog suda ste zadovoljni, ali što sada? Čuli ste što je rekao ministar, premijer? Pa stvari su potpuno jasne. Naravno da smo zadovoljni, to je zapravo jedna satisfakcija, to je potvrda da smo doista pravu akciju poduzeli, da smo bili u pravu, što smo išli u tu akciju, mada nije bilo jednostavno, jer su to ogromni troškovi za Hrvatski liječnički sindikat koji je pozvao svoje članove i obećao im da će pokriti sve te troškove. Dakle, to je bio jedan rizičan potez, mada smo imali podlogu prethodnu među našim članovima u Osijeku koji su još početkom siječnja... Iz Osijeka je zapravo sve krenulo. Tamo je sve krenulo i to su zapravo bili pioniri toga i njima zaista treba zahvaliti što su uopće se usudili tako nešto pokrenuti dok su sebe osobno izlagali zapravo koje kakvim pritiscima. Sad smo mi nakon 6 godina konačno tu satisfakciju dobili i sad se očekuje da se ljudima isplati ono što su zaradili. Kada vi to očekujete? Što je moguće prije. Mislim, naravno da svaki od nas očekuje da bi to već trebalo biti sa sljedećom plaćom. Međutim, u krajnjoj liniji, ako skroz pojednostavimo situaciju, nama je zapravo svejedno kad će to biti, jer sve ono što neće biti isplaćeno i bit će isplaćeno naknadno. Dakle, jasno je, stav Vrhovnog suda je jasan da jasnije ne može biti. Prema tome, ako nam neće isplatiti za 12. mjesec sa sljedećom plaćom, onda će sa onom sljedećom još jednu ratu više trebati vratiti. Kako to da vaš sindikat nije reprezentativan? Znači, Hrvatski liječnički sindikat je izgubio mogućnost reprezentativnosti promjenom zakona o reprezentativnosti 2013. godine. Nažalost, tu je takvu ulogu koja se loše odrazila na liječnike odigrao naš kolega koji je tada bio ministar rada. Gospodin Mrsić. Tako je. Zvali smo ga u emisiju, međutim na putu je i vraća se u Zagreb negdje u ovo vrijeme, tako da nije stigao. Dakle, osobno ne mogu shvatiti kako neko može raditi toliko protiv svojih kolega, ali u Zakon o reprezentativnosti je unesena jedna odredba
koja određuje kriterij reprezentativnosti koji ni teoretski hrvatski liječnici ne mogu zadovoljiti, taman da i svi oni koji mogu budu u članstvu sindikata. Tu, ako baš svi oni bi, ako bi baš svi liječnici ušli u sindikat, možda bi čak još i taj broj dostigli. Međutim, morate znati prvo da svi liječnici ne mogu, na primjer, koji ovi obiteljski koncesionari, privatnici, oni ne mogu biti u liječničkom sindikatu. A druga stvar, općeniti trend, ne samo u našoj državi, je da članstvo u sindikatima generalno pada. A pada zato što se sve ono što sindikati ugovore za svoje članove se, nažalost, primjenjuje i na one koji nisu članovi sindikata. Ali niko od nečlanova se još nije odrekao tih prava koja su sindikati ugovorili. Još da vas pitam, kako ide prikupljanje potpisa? Jako dobro. Jako dobro. Ali 60 dana je taj rok. 60 dana je. Mi smo se dogovorili od početka da nećemo izlaziti u javnost sa konkretnim podacima, pa ćemo se toga i držati, ali jako dobro. Što nakon 60 dana? Onda ćemo sjesti svi mi koji smo se organizirali, vidjet ćemo što se u međuvremenu učinilo, imali nekih pozitivnih i konkretnih pomaka i rezultata. Onda ovisno o tome ćemo odlučiti da li će se urudžbirati svi ti, odnosno aktivirati svi ti potpisi, ili ćemo vidjeti što ćemo još dalje dogovarati, da li se još nešto može pomaknuti. Ako ne bude konkretnih pomaka po kojima ćemo mi kao liječničke udruge koje su krenule u tu akciju i pozvale svoje kolege, ako mi prepoznamo da nema konkretnih akcija koje ukazuju na doista ozbiljno rješavanje naših problema, onda ćemo aktivirati te potpise. Doktore Bušiću, vi kao ravnatelj bolnice Sveti Duh, dakle ravnatelj, što sada? Kako ćete obračunavati plaću? Pa treba reći da je pozicija ravnatelja svih zdravstvenih ustanova jasno definirana i Zakonom o zdravstvenoj zaštiti i Zakonom o ustanovama i statutima naših zdravstvenih ustanova, a ukupno poslovanje svih zdravstvenih ustanova, odnosno djelovanje ravnateljstva svih tih zdravstvenih ustanova, određuje cirka 30 zakona i oko 200 pravilnika. Dakle, ravnatelji se mogu ponašati i djelovati u svakodnevnom svom radu samo na jedan način, a to je na zakonit način. Što se nas tiče, dakle, i što se mene osobno tiče, mislim da je na tragu ovog što je rekao i gospodin ministar i naša predsjednica sindikata liječničkoga, zapravo stvar vrlo jasna. Čim je Vrhovni sud donio pravno shvaćanje, i to građanski odjel Vrhovnog suda 9. prosinca ove godine, a on služi upravo tome da ujednačuje stajališta različitih sudova. Mislim da je stvar u tome smislu vrlo jasna. Prema tome mi ćemo se ponašati zakonito kao i do sada, jer ono što se tiče ovog dijela koji ste vi spomenuli za obračun plaća, trebate znati da ustanove same kao takve stavljaju u sustav, dakle, centralnog obračuna plaća, takozvani COP pri FINI, sve one podatke koji su prije svega temeljni, dakle, podaci o svakom djelatniku, kadrovski podaci, podaci o stručnoj spremi, kvalifikaciji itd. A na mjesečnoj razini unose evidenciju rada u taj sustav. A sam obračun radi upravo informatički program FINE, dakle, centralnog obračuna plaća, koji je podešen tako kako je podešen i kako je Vrhovni sud sad presudio da nije dobro podešen i da ga treba nivelirati na način kako je to Vrhovni sud upravo iskazao svom pravnom shvaćanju. Doktore Lujetiću, čuli smo u uvodnom prilogu, problem prekovremenih traje od 2013. do sada 4000 liječnika podignulo tužbe, njih više stotina dobilo je parnicu. Koliko ima liječnika ukupno u Hrvatskoj? Gledajte, liječnika ima, ako kažemo umirovljene, liječnika ima 19000, ali 15000 radno aktivnih. Ali jedan drugi aspekt dakle, bi samo... Dakle, trećina. Da, četiri, da, je tužila. S tim da nisu, imate 3000 u primarnoj zdravstvenoj zaštiti koji ne ostvaruju ovoliki broj prekovremenih sati i nemaju taj problem. Ali ja bih na jedan drugi aspekt još ukazao. Mi smo, evo, i kolegica Čulinović-Ajić rekla, dakle, liječnici su prije gotovo 2 godine ukazivali na ovaj problem. Ne samo na problem, nego već postojeću sudsku praksu. Dakle, tad već smo imali pravomoćne presude. One su krenule iz Osijeka, ali bilo je na nekoliko županijskih sudova i praktički je sudska praksa već bila ustaljena. Da je tada bilo drugačijeg promišljanja, tada, početkom 2017. mi bi zapravo, ili 2018. mi ovakav problem, ovakvog razmjera ne bi imali. Da se tada odluka donijela da se ide, da se počne korektno obračunavati prekovremeni rad, ne bi bio cijeli niz ovih tužbi
i vrlo vjerojatno bi se išlo u neku vrstu nagodbe. Dakle, izbjegli bi se sudski ovi troškovi, troškovi odvjetnika i sve to skupa. Sad kad smo već u ovom trenutku, kad ima oko 4000 kolega na sudu, treba žurno reagirati upravo prema onim kolegama koji još nisu tužili. Znači, sigurno još toliko ima ne samo liječnika, nego i drugih zdravstvenih radnika koji nisu se odlučili tužiti svoju ustanovu. Treba jednostavno reći tim ljudima kakva se nudi nagodba vansudska, koja je dinamika plaćanja, da bi se smanjili ukupni troškovi ovog dijela, a treba reći da je to zarađeni novac. Dakle, odrađen i zarađeni novac koji treba ljudima korektno isplatiti. Među ovih 4000 koji su tužili, gdje je najviše, ako imate podatak u Hrvatskoj, koji su to gradovi? Nemam statistiku tu, ali sigurno u Zagrebu je najviše, u Zagrebu je otprilike trećina svih liječnika. Dakle, u Zagrebu je definitivno najviše prekovremenih. Ministre, jeste li ikada pokušali sa sindikatima neku nagodbu dogovoriti? Ne, nagodbu nismo dogovarali, ali smo bezbroj puta razgovarali sa punim razumijevanjem. I kao što rekoh, ne prije 5 dana, kada je Vrhovni sud izrekao svoje mišljenje, nego i prije godinu, dvije. Ako pogledate snimke, vidjet ćete da sam govorio da je to zapravo nešto. Međutim, tada ići prije Vrhovnog suda, dakle, to je u zakonskom smislu nije bilo moguće. Dakle, mi smo bili toga svjesni da će se to morati korigirati, ali trebalo je pričekati formalno pravnu proceduru. Jeste li možda? Ali nije, tad još nije na Vrhovnom sudu bilo. Izvanredna revizija na Vrhovni sud je upućena nakon toga, negdje na proljeće 2018. Dakle, onda kad smo mi došli prošle godine u siječnju prvi put, pa drugi put u siječnju, pa 8. ožujka treći put, onda još to nije bilo na Vrhovnom. Onda smo se možda mogli dogovoriti bez sudskih troškova, bez kamata, bez vještačenja i ta vještačenja su isto ne male cifre. Gledajte ovako, znači ja naravno da nisam pravni ekspert, tako da ovo što ću ja govoriti nema neku valjanost. Dakle, mi imamo praksu gdje je otprilike 20% sudova je odbacivalo tužbe liječnika, a oko 80% je tvrdilo da su liječnici u pravu. S druge strane su pravnici opet imali podijeljeni. Jedni su govorili prema obveznome pravu, potpisali ste takav temeljni ugovor i što se sada bunite? Dakle, stajalo je u zraku i svatko ko se malo razumije u pravo znao je da će to u konačnosti završiti na Vrhovnome sudu. Nitko nije mogao prejudicirati, premda smo u sadržajnom smislu, mi smo se svi potpuno razumjeli da ne može Renata operirati ujutro aneurizmu po improviziran 100 kuna po satu, a uveče će to raditi za 79 kuna. Dakle, bilo jasno u sadržajnome, ali u formalno-pravnome mora se poštovati procedura, odnosno zakon. Kako ste se vi 2013. kao liječnik osjećali kad je došla ta direktiva, ajmo reći? Pa ja sam isto dežurao zapravo u ovoj skupini, sam ja koji sam odradio puno dežurstava, ali nekako mi liječnici ili većina liječnika ne stavljamo u prvi plan naknadu koju ćemo dobiti, tako da je nama prvenstveno odraditi posao. I dobro na tome dijelu i funkcionira hrvatski zdravstveni sustav upravo na entuzijazmu, etičnosti i humanosti liječnika i sestara. Ali naravno da to treba onda i vrednovati i financijski. Doktorice Šulinović-Čajić, jutros kad smo se čuli, rekli ste mi da ste došli sa dežurstva. To je ono 24-satno dežurstvo. Ako nije tajna, koliko prekovremenih, vi ste kirurginja u Čakovičkoj bolnici, koliko prekovremenih imate otprilike mjesečno? Vi i vaše kolege? Prosječno imam između 32 i 48, ovisno o mjesecu i ovisno o tome koliko me nema s obzirom na ove sindikalne aktivnosti. Ali unatoč svim izostancima zbog sindikalnih aktivnosti, jer ja to obavljam uz svoj redovni rad, ja i uz to još uvijek ostvarujem najmanje 32 prekovremena sata mjesečno. Dežurstvo, znači ujutro, jučer sam u 7 sati otišla, došla na posao, i danas jutro sam došla u 9 doma. Dakle, ukupno 26 sati. Kako je u bolnici Sveti Duh? Pa slično je u svim bolnicama. Ja ću se nadovezati i na ovo što je doktorica Čulinović rekla i ministar. Hrvatska ima jako dobar zdravstveni sustav. Ja to uvijek kažem i u vašim emisijama. Sam više puta rekao i u javnom životu, na zdravstvenoj sceni. I on počiva prije svega na, ja bih rekao, izvanrednim liječnicima, fenomenalnim medicinskim sestrama, odličnom zdravstvenom i ostalom zdravstvenom i nezdravstvenom osoblju. I zahvaljujući tom temelju, čvrstom i nasljeđu solidarnog zdravstvenog osiguranja, kako baštini Hrvatska, mi zapravo pružamo našim pacijentima doista kvalitetnu zdravstvenu uslugu. A
Kao što znadete, nikad zdravstveni djelatnik, pogotovo i liječnici i medicinske sestre, nisu napuštali svoje pacijente bez obzira da li je riječ o redovnom radu ili o prekovremenom radu. Naravno da se svi slažemo da svaki rad treba platiti onako kako je to zakon propisuje i da ga treba platiti na jednaki način i ujutro i popodne u prekovremenom radu. I mislim da tu nema dvojbe i da se ta odluka Vrhovnog suda, odnosno pravno shvaćanje, treba ispoštivati do kraja i provesti. Ovi prekovremeni sati, je li to dolazi kod specifičnih liječničkih zanimanja ili svih? Pa gledajte, u bolničkom zdravstvenom sustavu organizacija posla i broj zaposlenih djelatnika po određenim segmentima vam zapravo diktira i broj ugovorenih djelatnosti koje imate sa Hrvatskim zdravstvenim osiguranjima, diktira zapravo mogućnosti da složite raspored tako da nemaju liječnici prekovremeni sati. Međutim, kad pogledate koliko liječnika imaju po pojedinim specijalnostima pojedine klinike i zavodi i ako želite ispoštivati maksimalno korektno ugovor sa Hrvatskim zdravstvenim osiguranjem za sve djelatnosti koje ugovarate, onda se naravno često puta događa da liječnici praktično su primorani, pod navodne znakove, nikog ne tjera naravno, oni to doista odrade časno, savjesno i maksimalno profesionalno, tako da svi pacijenti dobiju svoju uslugu na vrijeme. Doktore Lujetiću, što bi se dogodilo kada bi liječnici radili striktno po zakonu? Pa gledajte, to je upravo ključ onog što mi želimo reći. Dakle, nije obračun prekovremenih sati jedini problem s kojim se mi susrećemo. Dakle, da vi trebate dobiti plaću, morate tužiti poslodavca. Znači, to je, složit ćete se, nenormalno. Isto tako, u Hrvatskoj liječnici su dovedeni u situaciju da kad se o njihovim radnim pravima i materijalnim pravima razgovara, da uopće nema predstavnika liječnika u prostoriji. Znači, po tome smo jedinstveni u Europi. Razgovaramo o našim materijalnim pravima, dogovara se kolektivni ugovor, liječnika nema. Imate treći apsurd, a to je da, evo, kolegica Čulinović-Čajić radi veliki broj prekovremenih, ja sam proteklih godina imao izrazito velik broj prekovremenih sati, i vi zbog toga morate kršiti zakon. Zakon o radu je jasan, 180 prekovremenih sati godišnje. I da bi apsurd bio još veći, dio kolega je završio na prekršajnom sudu i bio kažnjen sudskom, dakle odlukom, presudom, zbog toga što je prekovremeno radio. Sve to skupa smo zajedno artikulirali u rujanskoj izjavi, ne samo sindikat komora, nego i liječnički zbor, i uputili prema Vladi Republike Hrvatske. Dakle, sve su to, nije samo obračun sati jedan segment, sve su ovo nekoliko kategorija koje zapravo opterećuju nas već godinama. A na vaše pitanje što bi se dogodilo ili što će se dogoditi ako liječnici jednostavno usklade svoj posao sa zakonskim odredbama, imali smo prilike vidjeti kad je 2014. tadašnji ministar, profesor Ostojić, pokušao smjenskim radom odraditi posao u bolnicama, svesti to u zakonske gabarite i to je trajalo otprilike 2 mjeseca. Jer do čega je došlo? Došlo je do manje dostupnosti zdravstvene zaštite, do povećanja listi čekanja. Uh-huh. Da nas ima dovoljno, mi ne bi imali prekovremene sate, barem ne u ovakvom volumenu, ali nas nema dovoljno i takav način organizacije posla nosi sa sobom manju dostupnost zdravstvene zaštite. Koliko nedostaje liječnika trenutačno u Hrvatskoj? Naša procjena je negdje oko 2000. Kad bi imali oko 2000, onda bi se ovaj prekovremeni rad praktički mogao svesti na nulu ili na nešto malo i mogli bi popuniti 200 ambulanti u primarnoj zdravstvenoj zaštiti u kojima trenutno nema liječnika. Uh-huh. Ali htjela sam reći, problem je zapravo više izražen u općim i županijskim bolnicama. Njih je, ako sam ja dobru informaciju, 22, jel, opće i županijske u Hrvatskoj. Zašto? Zašto? Zato što klinički bolnički centri, klinički centri, kliničke bolnice, oni imaju sami po sebi već veći broj zaposlenih po različitim klinikama. Jel? U manjim bolnicama imamo po 2, 3, 5 specijalista na jednom odjelu i sad ako dvoje odu u Austriju, jedan ode na bolovanje, počnu godišnji, gotovo. Na recimo kirurškom odjelu u Čakovcu. Mi smo se suočili sa iznenadnim i naglim odlaskom 5 specijalista. To je strašno. Kakve su to reperkusije? Gde su otišli? U druge bolnice u Hrvatskoj ili? Jedan je otišao u jednu drugu bolnicu u Hrvatskoj, ostali su otišli u Austriju. Uh-huh. I Njemačku. Austriju većinom. I odjedanput se u kratkom vremenu mi koji smo preostali moramo presložiti. I zapravo takva je situacija u mnogim manjim bolnicama gdje ima manje specijalista na odjelima nego u kliničkim bolničkim centrima. Jer u kolektivu od 50 specijalista, ako 5
nema, ako 5 ode, to se nekako lakše pokrije nego ako ih od 15 ode 5. Uh-huh. Na Svetom Duhu, je li ima problema takvih? Pa, točno je ova konstatacija. Može li liječnik imati 8-satno radno vrijeme? Samo isključivo 8-satno vrijeme ne može imati iz jednog prostog razloga što mi pružamo uslugu 24 sata dnevno, uh-huh, 365 dana u godini. Dakle, teško je zamisliti da imate samo 8 sati. Znači, organizacija službe mora biti tako da morate pokriti 24 sata. Na koji način to možemo riješiti? Naravno, isključivo na zakon. Doktor Luditić je rekao da zakon predviđa određeni kvantum sati i da sve iznad toga je kršenje zakona. Moram reći kojega zakona? Zakona o radu. Bilo je slučajeva kada smo mi doista završali na prekršajnom sudu, to je točno, ali bilo je i, moramo biti pošteni i korektni i reći prema sucima prekršajnog suda koji su nas oslobađali. Dapače, osobno sam i ja tužen i dobio sam oslobađajuću presudu za liječnike koji su kod nas radili prekovremeno i danas rade. 10 liječnika je svjedočilo u tom procesu, svi su rekli da su to dobrovoljno napravili zbog potrebe službe i svojih pacijenata i da ih nikad nitko nije natjerao na to i naravno za taj rad su bili adekvatno plaćeni sukladno propisima. A oslobađajuća presuda je nastala temeljem toga što je sutkinja zaključila da Zakon o zdravstvenoj zaštiti koji diktira nama liječnicima kontinuirano pružanje zdravstvene usluge, pogotovo u fazi kada je ta usluga hitna i ne smije biti doveden u pitanje ljudski život, je iznad Zakona o radu koji propisuje ovaj kvantum sati i mi smo dobili oslobađajuću presudu. To naravno nije recept da doktori rade non stop prekovremeno i u enormnim količinama, nego jedna, rekao bih, poanta priče, znači da ako postoji potreba, ako postoji dobra volja, a postoji sigurno, mi ćemo to odraditi, ali naravno treba liječnike adekvatno platiti sukladno zakonu. Uh-huh. Ali nije, mogu se ja samo još... Recite pa onda za ministra pitanje. Nije poanta samo u tome da se toliki broj prekovremenih sati odrađuje, da se mora plaćati, da su ljudi to dragovoljno odrađivali. Mi smo drilani na takav način odgajani, da nam je normalno da radiš koliko treba da bi pokrio sve što je potrebno. Ali ono što ja mislim da se nedovoljno naglašava, to je činjenica da je ovaj problem s radnim vremenom počeo od primjene direktive Europske unije u radnom vremenu, 40-satni radni tjedan. A bitno u svemu tome je zašto je donijeta ta direktiva. Donijeta je u svrhu zaštite zdravlja i sigurnosti u ovom slučaju liječnika. Ako netko ko stalno radi 400-500 prekovremenih sati godišnje, pa nakon određenog vremena taj organizam se iscrpi. Mislim, mi moramo biti svjesni da i mi koji odrađujemo taj posao smo isto tako ljudi i pacijenti i potencijalni i stvarni. Prema tome, ono na što treba ukazati je da i nas koji to odrađujemo treba na neki način zaštiti da bismo mogli uopće postojati i pružati uslugu svima onima drugima kojima je ta usluga potrebna. Ministre, uz rješavanje ovog problema nakon odluke Vrhovnog suda i isplate ovih zaostalih prekovremenih naknada, ajmo ih nazvati, najavili ste i novi zakon o liječnicima i radnom vremenu. Što bi to značilo? Zapravo zakon problem o plaćama i radnom vremenu liječnika, pobrkao sam. Zapravo problem kojega ima Hrvatska nije jedinstven problem. Isti probleme ili slične imaju zemlje, počevo Slovenije, Austrije, Njemačke. Dakle, svugdje su to procesi koji se događaju i koje trebamo urediti. Ali urediti po puno osnova i biti će i otpora. I kad smo krenuli, već sada se vide. Znači, ono što sada međusobnim razgovorima pomalo se bistri, da će biti najjednostavnije riješiti i reprezentativnost, i radno vrijeme, i prekovremene sate sa zakonom, ovo što ste rekli, o plaćama, uh-huh, liječnika. Ali to tako treba riješiti dežurstvo, ovo što ću ja reći, bit će sad nepopularno i karijerni političari to ne bi rekli. Brojna ta dežurstva su bespotrebna. Evo, ti idemo sada u njen Čakovec i u Varaždin, noćas tamo dežura i otorina i kirurgija i kardiologija ne trebaju na 20 km na 200.000 stanovnika. Dakle, znači, i to treba urediti i brojna ta dežurstva uistinu ne treba trošiti ljude, što kolegica kaže, da dežuraju, manje će se dežurati, a na jednome se mjestu. Sada u četvrtak imamo na tome tragu sastanak u ministarstvu sa županima varaždinskim i međimurskim, uh-huh, i sa ravnateljima bolnica gdje idemo otvoriti te teme, otvorili smo i te druge. Dakle, Hrvatska mora kao i druge zemlje. To će se uređiva, neće preko noći, ali to su procesi koji slijede. Ja mislim da će to u Hrvatskoj biti uređeno prvenstveno na dobrobit pacijenata, njihovu sigurnost i kvalitetu, ali naravno i na dobrobit
liječnika i svih nas koji dežuramo u tome sustavu. E sad ste otvorili jednu novu temu. Jesu li bespotrebna dežurstva? Ne, mislim da je, ako mogu uopće govoriti o tome što je ministar zapravo htio reći, dakle da treba urediti sustav na način da bude optimiziran, da svi pacijenti imaju kvalitetnu i dostupnu zdravstvenu zaštitu, a da pritome ne dupliciramo određene kapacitete. Ja sam uvijek pristalica svih onih rješenja koje donose poboljšanje. Upravo na tragu ovoga što je rekao i gospodin ministar i kolegica Čulinović-Čajić. Znači, nikako ne imati za primarni cilj ikakve prekovremene sate, odnosno minimalno ih treba imati koliko ih treba imati, ako ih treba. A s druge strane, da optimiziramo sustav na način da on bude troškovno što je moguće efikasniji i da nemamo bespotrebna dupliranja u sustavu. Uh-huh. Evo, samo ako smijem reagirati. A ministar je pogodio bit. Zapravo, zdravstveni sustav treba gledati u cijelosti. Znači, ne možemo gledati partikularno jednu bolnicu, drugu bolnicu, treću. Ali ovo je puno šira tema. Znači, mi smo u Hrvatskoj napisali cijeli niz dokumenata koji govore kako provesti, evo ovo što je dotaknuo profesor Kujundžić, kako spojiti funkcionalno dvije bolnice, kako dvije djelatnosti svesti da jedna dežura, a druga ima ambulantu. To smo sve napisali, pazite, zadnjih 7-8 godina cijeli niz dokumenata izašao iz Ministarstva zdravstva i drugih institucija koji govore o tome. Ono što nam nedostaje u hrvatskom zdravstvenom sustavu je provedba tih dokumenata. Dakle, podsjetit ću da je master plan bolnica usvojen, ako se ne varam, 2014. ili 2015. bez jednog glasa protiv u Hrvatskom saboru. Tad je HDZ bio u oporbi, bila je lijeva vlada. Bez jednog glasa protiv. Dakle, imamo sad situaciju da jednostavno treba implementirati ono što smo sami napisali na papiru. Dakle, ako je na papiru napisano da se Varaždinska i Čakovečka bolnica trebaju funkcionalno spojiti, o tome govorimo 5-6 godina, a zapravo na terenu se ne događa ništa. I onda još manji broj liječnika i u Čakovcu i u Varaždinu koji moraju pokriti službu onako kako trenutno funkcionira. Oni nisu spojeni pa da se može dogovoriti da jedan dežura, drugi ne dežura. Dakle, to treba najprije urediti i onda ćemo imati, slažem se, i funkcionalni i kvalitetniji zdravstveni sustav. Jer, gledajte, napredne zemlje, uređene zemlje su se dogovorile šta se u kojoj bolnici radi. Evo, neki dan sam se čuo sa kolegom, on radi u Švedskoj, prije 20 godina još otišao. On je rekao da se tamo u 6 ili 7 centara operira gušterača. Dakle, da se gušterač operira svega 6 ili 7 gradova u Švedskoj. Da ne radi se u 20 gradova takve operacije. Jer se onda dobije kvaliteta u tim centrima u kojima se radi i tamo se onda zapravo poveća i bolji ishod bude za pacijenta i sigurnost tih pacijenata bude bolja. Još jedna stvar, samo baš se moram nadovezati na kolegu Luetića, koja sigurno doprinosi ovom problemu, a to je činjenica da smo mi u ovoj državi dozvolili da ljudi s ceste dolaze direktno u bolnice k specijalistima. Ja mislim da ne postoji država u svijetu koja ima toliko novaca da može tako nešto plaćati. Pacijent s ulice može doći u bolnicu, u objedinjen hitni bolnički prijam i tamo će ga pregledati specijalist. Specijalist. Da li kirurg, da li otorinac, da li urolog ili ne znam, nije sad uopće bitno koja druga specijalizacija. Ali ono što je problem u ustanovama u kojima nema dovoljno specijalista, osobito su to, velim, opće i županijske bolnice, pa i klinike isto tako još gore ako nekako profesor mora čekati pacijenta koji je došao s ulice ili ga pregledavati. Dakle, u tom slučaju, kad imamo malo liječnika, takvi su liječnici u pripravnosti. Oni nisu u bolnicama. Dakle, nema u nekima dupliranja dežurstava jer jednostavno nema dovoljno ljudi. U pripravnosti to znači kad se pacijent pojavi u objedinjenom hitnom bolničkom prijemu, pozovu ga, imate pacijenta. To su takve banalne stvari koje mora riješiti bilo koji liječnik koji je diplomirao. Dakle, nije nužno, ali eto, dešava se, a ja mislim da mi za to novaca nemamo. Samo da se nadovežem na ovu ideju što je iznio i ministar, kako bi funkcioniralo Čakovec-Varaždin? To ćemo vidjeti. Prvo moramo vidjeti što će se konkretno predložiti. Je li to moguće u praksi? Mislim, ne da je moguće, nego neke stvari će biti nužne. Jer ako imate jednog specijalistu iste struke u Varaždinu i jednog u Čakovcu, onda naravno da svaki od njih ne može biti 365 dana na raspolaganju. Na neki način to treba posložiti. Međutim, to sve treba prvo dobro isplanirati i prikazati javnosti. Uh-huh. Mi već sad imamo funkcijsko spajanje bolnica. To mora javnosti mora upoznati
ministarstvo, župani, županije, dakle ne mi. Uh-huh. A vrlo često smo mi ti koji onda moramo objašnjavati zašto nečega nema ili nekoga nema ili zašto pojedine usluge ne možemo pružiti. Dakle, htio sam reći da već sad postoji funkcionalno spajanje bolnica na terenu, ali ne zato što smo to provedbom tako planirali i napravili, nego zato što je otišao i zadnji specijalist iz neke bolnice i onda se ona mora funkcionalno spojiti s nekom drugom bolnicom. Primjerice, zadnji urolog iz Koprivnice je otišao, onda su se oni spojili sa Varaždinom i sa Zagrebom da im dolaze dva ili tri puta tjedno urolozi. Ili zadnji pulmolog je otišao iz Slavonskog Broda, pa u Slavonski Brod mora doći pulmolog iz druge bolnice. Ali to nije put kojim treba ići. Znači, to su rješenja ad hoc zbog toga što su kolege otišli u inozemstvo, pa se onda mora naći rješenje. I sad imate još jedan problem. Zašto je zakon potreban? Ne samo da se uredi plaćanje prekovremenog rada, da se liječnicima prizna da su temeljni nositelji i razgovara se s njima o njihovim radnim pravima, što su bazično apsurdi koje imamo u Hrvatskoj, nego da se pokuša i bolje urediti sustav. Primjerice, danas ako želite nekog liječnika motivira da dođe raditi u ambulantu primarne zdravstvene zaštite u Gunji ili na otoku Lastovu. Uh-huh. Vi nemate zakonskog alata da mu ponudite veću plaću. Vi nemate tog zakonskog alata. U ovom zakonu bi se moglo staviti, kao što piše u zakonu o plaćama sudaca, ako na dva natječaja se niko ne javi, može ministar donijeti odluku i povećati 50% plaću na toj lokaciji. To je recimo u zakonu o plaćama sudaca. Sva druga rješenja su primjerice lokalna samouprava daje neku donaciju, osigura stan i tako. Međutim, ovo bi bilo zakonsko rješenje koje bi vrijedilo i za Gunju, i za Lastovu, i za Zagreb ako nedostaje sutra neka specijalnost koja je potrebna. Ministre, li to moguće? Tko će sudjelovati u izradi zakona? Je jedan mali ispravak. Već se to dogodilo zapravo. Nisu funkcionalna spajanja krenula zato što je otišao jedan urolog u Austriju, nego zato što je ova vlada u to krenula programirano, ne gledajući gdje je otišao, gdje nije. Postoje otpori među liječnicima, postoje među lokalnim samoupravama i građani imaju određene otpore zašto u mome gradu nema ortopedije, zašto ja moram se ići s Pakraca operirati u Požegu ili obratno. I drugo, zakonom smo novim o zdravstvenoj zaštiti predvidjeli mogućnost da se može platiti, odnosno stimulirati. Dakle, i sada na tome sam inzistirao, mi ne vrijedimo svi isto. Dakle, to je kao ni voditelji ili ne znam ni ja vozači, svi smo različiti i zakon to sada dopušta da se mogu ljudi, ovo što je rekao lijepo docent Kluetić, platiti više onoga ko vrijedi više i trebati više. Dakle, to sad zakon dopušta. Uh-huh. Problem Hvala specijalista, pravilnik nedostaje. Kako ćemo to riješiti? 2000 liječnika nedostaje? Liječnika Hrvatska ima u prosjeku kao i kao Europska unija ima, znači, prosjek na 100.000 stanovnika. Time ni u kom slučaju ne želim reći da nam ne treba više liječnika. Na tome tragu u zadnje 3 godine u prosjeku dajemo više specijalizacija 30-50% po bolnicama, odnosno po domovima zdravlja, nego je davano ranijih godina. Sada smo i to idemo riješiti dugoročnije. Više ne radimo jednogodišnji plan specijalizacija, nego 5-godišnji plan specijalizacija, tako da će na tome trebati kontinuirano ustrajati i sačuvati ljude u Hrvatskoj i sačuvati zadovoljavajući broj specijalista. Da, doktore Bušić. Nastavio bi se na to, zapravo treba korektno. Da, treba biti korektan i reći doista da je to točan podatak da mi imamo 15.000 liječnika aktivni sada u sustavu, da je to negdje po broju liječnika na broj stanovnika smo negdje u sredini Europske unije, ali slažem se sa profesorom Kunićem, dakle, da trebamo tendirati tome da imamo onaj broj koji će nam omogućiti da nemamo upravo ovakve situacije sa izrazito velikim prekovremenim satima, koji će omogućiti s druge strane da imamo dostupnu zdravstvenu zaštitu za sve građane Republike Hrvatske. I naravno, tome treba težiti, ali situacija sasvim sigurno nije alarmantna. Ja bih se nadovezao još na ovo što je rekla kolegica Čulinović-Čajić. Mi smo u Svetom Duhu, kolega Lujtić to zna jer je i on taj rad naš koji smo radili prezentirao. Dakle, riječ je o analizi, stručno-znanstvena analiza posjeta hitnom prijemu na 26.000 posjeta. To je bila polugodišnja posjeta središnjeg hitnog prijema kliničke bolnice Sveti Duh. Smo ustanovili na znanstveni način, znači postoji klasifikacija hitnosti pacijenata. Nijedan pacijent, nijedan liječnik koji je bio držan od nijednog pacijenta nije mogao otpustiti dok nije u informatički sustav upisao i klasifikaciju hitnosti. Pa smo dobili na 26.000 da otprilike 1/3 je stvarno hitnih pacijenata, 1/3 eventualno treba liječnika opće prakse, 1/3 nema nikakve veze sa nikakvom potrebom za liječničkom službom.
Dakle, sama najava jednog prethodnog ministra da će se naplaćivati hitni prijem, posjeta hitnom prijemu koja je bespotrebna 200 kuna je dovela da 7 dana smo imali mir na hitnim prijemima. Ali ono što treba naglasiti, treba reći da odgovornost pacijenata također je bitna da bi sustav dobro funkcionirao. Dakle, mi imamo enormna opterećenja, posebno velikim zagrebačkim bolnicama. Ja radim jednoj od njih i mogu to potvrditi, da su doista opterećenja liječnika i medicinskih sestara u tim službama enormno velika, upravo zahvaljujući činjenici da jedan kvantum tih pacijenata doista ne treba doći u hitni prijem. Time se ujedno i produžava vrijeme čekanja za one stvarno hitne pacijente. I to je doista veliki problem. Idemo na našu stranicu na Facebooku. Pitali smo vas kako će vlada liječnicima platiti dug. Tko je odgovoran za nastali problem? Pogledajmo neke od komentara. Damir Tursan, to će liječnici naplatiti u irskim i njemačkim bolnicama. Kamo će otići, a većina je najavila odlazak. Zvonko Vešligaj, za problem su odgovorni oni koji su dežurstva pretvorili u prekovremene sate, a prije par godina dežurstva su se plaćala po postotku. Tako da svi ti prekovremeni sati ili većina njih nisu nastali zbog prekovremenog rada, već zbog oblika rada kroz dežurstvo. Vratite dežurstvo u postotke i riješili ste problem. Pavica Subašić, kao i do sada, bit će kriv najpopularniji političar u Hrvatskoj, gospodin Nitko. Ivica Ina Turčić, prekovremeni rad. Ljudi se na operacije naručuju za 2021. godinu. Tko će nama platiti čekanje? Što bi bilo da rade normalno? Vjerojatno bi se naručivalo za 2024. Kad riješe liste čekanja, onda možemo razgovarati o novcu, jer kako god okrenemo, na nama se sve lomi. Marijan Marinović, doktorima i cijelom medicinskom osoblju, zarađeni novac mora se platiti jer novca ima. U brodogradnju su upumpali tolike milijarde za ništa, a doktori su svoje zaradili. Mi ljudi smo zaboravni i bolničko osoblje cijenimo samo kad smo u bolnici. Zdenka Krstinić, vlada po presudi suda mora platiti sva dugovanja liječnicima. Za takvo stanje krive su mnoge vlade do sada. Novac za isplatu treba naći u proračunu. Neki od komentara, hoćemo ih prokomentirati? Pa evo, ja bih samo komentirao, i kolege su rekli, broj liječnika doista je nešto viši nego što je bio prije, ali jedan trend smo primijetili da je prilično zabrinjavajući, to je odlazak najmlađih liječnika. Evo, ja sam ovdje donio jedan graf. To je grafikon koji pokazuje po godinama broj odlaska liječnika koji su netom nakon završenog fakulteta otišli u inozemstvo. Koje su to godine samo ispred? Znači od 13. do 19. Uh-huh. 2013. do 2019. I vi vidite da mi imamo eksponencijalni rast kolega koji su završili studij medicine i nisu se uopće željeli okušati u hrvatskom zdravstvenom sustavu. Dakle, ovo treba spriječiti da nastavi dalje. Znači, mi moramo ovim mladim ljudima poslati poruku da se liječnike u Hrvatskoj uvažava, da se s liječnicima razgovara o njihovim radnim pravima, da se njihove plaće korektno obračunavaju i u konačnici da se njihov rad ozakoni. Znači, ove poruke koje tražimo zajedno kroz rujansku izjavu i upućene su vladi, su poruke da se mladim ljudima otvori perspektiva ostanka u Hrvatskoj, a nama, kolegama koji već sad rade ovdje, jednostavno pošalje poruka: uvažavam vas, cijenimo vas, ostanite u Hrvatskoj, ne razmišljajte o odlasku u inozemstvu. To je poruka zapravo prema vladi i ono što mi želimo poručiti. Komentirala bi ovog gledatelja koji je rekao da je problem nastao kad su se počeli preračunati prekovremeni sati, odnosno dežurstva kao prekovremeni rad, a ne plaćanje više u postotku. Točno. Do 2013. smo imali određeni postotak od osnovne plaće je bilo plaćeno dežurstvo. Međutim, isto tako, svi oni sati koje smo odrađivali de facto nisu postojali. Dakle, sve ono što smo mi odradili nigdje se nije pisalo, niti se zapravo točno znalo ako sam nisi vodio. Pa onda na taj način jedan liječnik koji je imao prosječno 5 dežurstava mjesečno, ja sam na svojem primjeru izračunala, zapravo u svojem radnom vijeku od 40 godina odradi 7 godina duže. Dakle, ja kad ću ići sa 65 godina u penziju, ako doživim, de facto ću imati odrađenih sati kao da sam radila svaki dan po 8 sati i da imam 72 godine. Da. A ovo obračun po prekovremenim satima, pa to ide cijeli civiliziran svijet u tom smjeru, a mi se moramo držati nekih pravila koje je postavila Evropska unija. Na samom smo kraju emisije. Ministre, još samo, kad će taj novi zakon biti? Zakon otprilike uzme nekih 6 mjeseci. Dakle, mi smo sada već treba imenovati predstavnike i počet ćemo zakon
zakon pripremati, a vlada sigurno neće okrenuti niti glavu od zakona, kao što nije okrenula glavu od sestara i liječnika. Plaće u mandatu ove vlade su povećane 18%. Ali isto treba apelirati i na savjest svakoga pojedinca. Je li smisao otići svoje zemlje i ostaviti svoj narod, zato što će imati malo više kuna ili eura u džepu? Dakle, nije smisao ni poticati, što se često događa u hrvatskoj javnosti. Ja mislim da je smisao s jedne strane urediti sustav, platiti ljude, vrednovati, ali drugo svatko sebe preispitati, a što si napravio kad napuštaš svoju zemlju. Doktore Bušiću, jedna rečenica za kraj. Klasa optimist. Dobro. Hvala vam puno na dolasku u večerašnje Otvoreno. Pratit ćemo i dalje što će se događati s prekovremenim satima, sa zakonom i svim ostalim pitanjima vezanim uz liječnike i medicinu. Toliko u večerašnjem Otvorenom. Sutra nema naše emisije jer imamo sučeljavanje kandidata za predsjednika Republike. Naime, svih 11 kandidata na izborima potvrdilo je dolazak na sučeljavanje u posebnoj emisiji HRT-a sutra na prvom programu u 21 sat. Pozivam vas da pratite prvo i jedino sučeljavanje u prvom krugu predsjedničkih izbora. Komu i na temelju čega dati povjerenje, čiji vam je program najbolji, a svjetonazor najbliži. Odgovore na ta pitanja dobit ćemo u sučeljavanju kandidata sutra samo na HRT-u od 21 sat. Ugodan ostatak večeri. Doviđenja.